Učenici druge Varaždinske gimnazije u sklopu projekta Tragovima lokalnog i nacionalnog identiteta istražuju događaje ili osobe iz lokalne povijesti i tako spoznaju kako su oni utjecali na našu zajedničku prošlost, ali i sadašnjost. Projekt se provodi u suradnji s Udrugom veterana proslavljene 7. gardijske brigade, koja je sudjelovala u najznačajnijim ratnim događanjima. Kao prvo kad smo počeli s ovim projektom, ustanovljeno je da tema povijesti Domovinskog rata nedostaje u školama. I zato jer Domovinski rat se proučava na kraju godine, školske i učenici ostaju dosta zakinuti zbog o tom sadržaju. Tako da smo mi predložili da uđemo u takav nekakav projekt, kooperaciju sa školom, drugom gimnazijom, da bi malo učenici produbili, ako ih zanima naravno, svoju povijest, povijest Domovinskog rata, da bi nešto više naučili. Smatramo da je to dosta važno u ovo današnje vrijeme jer živimo u jednom globaliziranom svijetu. Hrvatska je članica Europske unije gdje živi nekoliko stotina milijuna ljudi i tu je vrlo lako izgubiti naš posebnost, dakle sve ono što nas oblikuje kao pojedince i kao narod. Eto, zato mi surađujemo, imamo čitav niz aktivnosti, učenici kroz taj projekt najprije imaju neke istraživačke radove, moraju istražiti neke značajne ličnosti ili događaje iz lokalne povijesti i onda to staviti u neki širi hrvatski nacionalni kontekst i europski kontekst. Osim istraživačkih radova gdje učenici istražuju literaturu, dakle praktički bave se povjesničarskim poslom, oni za njih se priređuju i različita predavanja, okrugli stolovi gdje sudjeluju naši istaknuti znanstvenici, sveučilišni profesori, a kad govorimo o suvremenoj hrvatskoj povijesti, onda i ljudi koji su sudjelovali u stvaranju te povijesti, gdje učenici onda dobivaju neke dodatne informacije od ljudi koji su tu povijest stvarali. Projekt je povezan s Centrom izvrsnosti za nacionalnu povijest, jednim od 14 centara izvrsnosti Varaždinske županije. Taj naš program zove se Od kraljice do učiteljice. Kraljica, to je sinonim za matematiku koja je kraljica znanosti i učiteljica, znači povijest, koja je učiteljica života. I ovaj projekt o kojem govorite, kojeg provodi naš centar, škola, udruga 7. gardijske brigade, a i druge udruge naših branitelja s područja Varaždinske županije, izuzetno važna za našu županiju. Dodatna znanja stječu se na terenskoj nastavi na izvornim lokalitetima. Imali smo mogućnost, budući da još među nama ima i živih pripadnika tih povijesnih događaja iz Domovinskog rata, da ti naši članovi, pripadnici 7. gardijske brigade Puma, a i drugi branitelji, ispričaju povijest na drugačiji način nego što se ona uči u školama. Znači da jednostavno dovedemo učenike na određene lokacije gdje se povijest ta događala, gdje se odvijala, gdje se događaju ti ratni i svi ostali događali i da im ti ljudi koji su tome sudjelovali još dok mogu i dok se dobro sjećaju toga ispričaju kako je to teklo i što je to zapravo bilo. Dakle, cilj je na temelju svog tog istraživačkog rada da učenici vide da se povijest nije uvijek stvarala tamo negdje daleko, da je nisu stvarali tamo neko nepoznati ljudi, nego da su nje oblikovali naši sugrađani Varaždinci u prošlosti i naravno u sadašnjosti kad govorimo o modernoj povijesti. Na taj način pokušavamo povezati lokalnu povijest, rekao sam, sa nacionalnom i europskom povijesću. Ja mislim, a sugovornici me mogu demantirati, da nema mjesta koje naši učenici nisu posjetili, a da je bila 7. gardijska brigada. Ja znam da je prošle godine se posjetila i aerodrom Željava, gdje je pilot pukovnik Borović preletio sa MIG-om 21 u Pulu iz Bihaća. To su sve točke susreta sa onim vremenima kad je bilo najteže. U ovoj izvan nastavnoj aktivnosti sudjelovalo je do sad 150 učenika. Sudjelovala sam u skoro svim izletima i išla sam na sva predavanja, a htjela sam ući ovaj projekt zato što me jako zanima hrvatska povijest i to što odajemo počast poginulim braniteljima koji su zaboravljeni. Bili smo u Zadru, u Splitu, Dubrovniku, Vukovaru, Pakracu i tako nekim mjestima još. Najzanimljivije mi je bilo vožnja avionom u Dubrovniku i mislim da je to svim mojim prijateljima isto tako bilo. Želja je svih sudionika da se projekt nastavi.
Što se tiče nastavka projekta, mi se nadamo da će Ministarstvo znanosti i obrazovanja prepoznati, da u stvari danas su nas već i prepoznali kao dobar projekt i koristan i da će nastaviti u idućim godinama ovoga financirati taj projekt. Mi ćemo, ako i tražiti naravno i druge donatore i druge ovoga institucije i lokalnu samoupravu da podupiru taj projekt, jer stvarno projekt je vrijedan, djeca dosta toga nauče. Feedback koji dobivamo od njih i ono u razgovoru s njima i s anketama je jako pozitivan s njihove strane.